Prije svega dobar dan, hvala vam na dolasku na našu današnju tiskovnu konferenciju pod znakovitim nazivom Ne želimo da Petrokemija postane rafinerija u Sisku. Naime, i zadnji događaj, ali događaj od zadnjih nekoliko godina ukazuju na velike probleme u Petrokemiji. Prije svega cijena gnojiva je narasla i prije rata u Ukrajini, prije kriza u logističkim lancima opskrbe, a sada nakon rata narasla je još više. Kada tome pridodamo i krizu sa plinom, odnosno opskrbom i cijenom istog, gašenje, barem privremeno gašenje, nadamo se, proizvodnje u Petrokemiji koje smo svjedočili, sigurno je da situacija nije dobra. Jer proizvodnju je najlakše ugasiti, ali ju je jako teško pokrenuti. Ja osobno imam vrlo gorke sjećanje na slična događanja kada smo razgovarali o proizvodnji šećere, odnosno šećeranama u Hrvatskoj, koje smo nekako pustili da šaptom padnu, odnosno u tišini su se ugasile dvije najstarije šećerane u Hrvatskoj, dok je treća postala samo pakirnica robe. Od tada nisam primijetio da je cijena šećera pala u Hrvatskoj, bilo zato što se uvozi, proizvodi negdje dalje jeftinije ili slično, baš suprotno, itekako je rasla. I bojimo se da se slično ne dogodi sa mineralnim gnojima. Naime, zašto je domaća proizvodnja mineralnih gnojiva bitna? Prije svega, ona je presudna za domaću poljoprivrednu proizvodnju zbog dostupnosti cijene, odnosno prihvatljivosti cijene i kvalitete gnojiva. To je ono što moramo očuvati i to je ono što nam treba biti cilj. Međutim, cilj nije samo čuvanje domaće proizvodnje. Petrokemija je izuzetno značajna za lokalnu zajednicu, zapošljava više od 1000 ljudi u Kutini i okolici, plus kooperante, dakle značaj za Kutinu i Sisačko-moslavačku županiju je presudan. Ako uzmemo u obzir da je Sisačko-moslavačka županija, kao i većina Hrvatske, se nosi sa velikim demografskim izazovima, tada i ovo moramo uzeti u obzir. I na kraju, upravo jučer, sindikati su pisali ministru. Pitali su ga zašto vlada ne čini ništa u prijenosu vlasništva na turske investitore koji su se također oglasili, no naš dojam je da vlada ponovo čini nečinjenjem. Odnosno, vjerojatno postoje neke druge teme koje ih više okupiraju, jesu li to izbori, predizborne makinacije, krojenje novih izbornih jedinica ili nešto slično, ali domaća poljoprivredna proizvodnja i dobrobit lokalne zajednice, odnosno Kutine, Sisačko-moslavačke županije, očito nije. No više i konkretnije o nekim problemima i aspektima Petrokemije reći će moja kolegica i kolega danas sa mnom na presici, pa bi prvo pozvao Ivanu Posavec-Krivec da kaže nekoliko riječi. Ivana. Hvala ti, Domagoj. Ja ne mogu prema ovoj temi biti ravnodušna, prije svega zato što od djetinjstva kao Moslavka znam što Petrokemija znači za područje Moslavine, područje Sisačko-moslavačke županije, ali i središnju Hrvatsku. Ne samo središnju Hrvatsku, nego Hrvatsku u cjelini. Bojim se da svjedočimo scenariju, već viđenom scenariju u Republici Hrvatskoj, koji je zatekao niz industrijskih poduzeća, niz firmi koje su dobro poslovale, ali nemojmo zaboraviti, na koncu 2020. godine Petrokemija je završila sa najboljim rezultatom u svojoj povijesti. Dakle, ne možemo govoriti o tome da strani investitor dolazi u Petrokemiju sanirati ono što uprava Petrokemije ili država kao pojedinačni većinski vlasnik nije učinila. Ovdje govorimo o jednoj vrlo perspektivnoj, stabilnoj firmi koja je bila, a trebala bi i ostati i ponovno postati lider proizvodnje mineralnih gnojiva središnje Europe. Mi danas ovdje govorimo o Petrokemiji koja je na rubu, o Petrokemiji u kojoj se sindikati pitaju što će biti sutra, o Petrokemiji koju zagovara uprava. Mi se ovdje pitamo za 1300 radnika koji imaju know-how, za veliki broj stručnjaka, znači ljudi visoke stručne spreme i visoki sofisticiranih znanja koji ostaju u Petrokemiji, koji nude Petrokemiju kao novi zamašak proizvodnje i razvoja Hrvatske. Ja ovdje postavljam pitanje, da li je Hrvatska propustila šansu? Baš u trenutku kada se dogodila invazija na Ukrajinu, baš u trenutku kada se europska žitnica zatvorila, da li je Hrvatska tada propustila
priliku da vlastitu proizvodnju plina odmah usmjeri prema Petrokemiji, osigura dostatne količine proizvodnje mineralnih gnojiva i zapravo obradi sve neobradive površine kao prioritet u Republici Hrvatskoj. Da li bismo mi danas raspravljali o tome što će sutra biti sa Petrokemijom, da je vlada Andreja Plenkovića prepoznala trenutak, da je osigurala, pa ako treba, iz LNG-a dostatnu dobavu plina za proizvodnju u Petrokemiji i zapravo se usmjerila na konačni proizvod, na žito ili nešto treće što je Europi, ali i svijetu nasušno bilo potrebno. Dakle, postavljam pitanje, hoće li stanovnici Sisačko-moslavačke županije, stanovnici središnje Hrvatske, stanovnici pa i moje 6. izborne jedinice zapamtiti Andreja Plenkovića i njegovu vladu po tome što je zatvorila rafineriju u Sisku, po tome što je prodala Petrokemiju kao stabilnu firmu u Kutini i po tome što nije znala odgovoriti na porušeno područje Banije. Hoće li to biti uspjesi Andreja Plenkovića u središnjoj Hrvatskoj koji će ostaviti posljedice na cijelo gospodarstvo Republike Hrvatske i na ono što nam slijedi? To govorim zato što je danas na svjetskom tržištu plin povoljniji nego što je bio unazad onog vremena kada je prije nešto više od godinu dana, 4.3.2022. proizvodnja u Petrokemiji stala. Mislimo da je zadnji trenutak da se Petrokemija digne kao tema od osobitog prioriteta za Republiku Hrvatsku na najviše razine, da ministar Filipović konačno konkretno da odgovori, ne da šalje državne tajnike da odgovaraju, da odgovori zašto nije došlo do preuzimanja od turskog investitora i tko zapravo govori istinu. Da li istinu govore turski investitori kad kažu da su spremni ispuniti sve uvjete, pokrenuti proizvodnju i da je to njihov strateški interes da se proizvodnja u Republici Hrvatskoj nastavi na tradiciju Petrokemije ili uistinu stoji nešto još dodatno iza riječi koje dobivamo i šutnje koje dobivamo iz Ministarstva gospodarstva. Zadnji je trenutak, Petrokemija više ne može čekati, polja su zaorana, mineralna gnojiva iz Omana ili iz neke treće zemlje bit će na našim poljima i pitamo se do kada. Na ovo socijaldemokrati upozoravaju već više od godinu dana, ali i nudimo još neka dodatna rješenja. Pa evo, da se samo nadovežem na Domagoja i na Ivanu. Konkretno u petak je bila tema na Saboru zakon o gnojidbenim proizvodima i da bi dobili odgovore na sva ova pitanja, pozivam sada predsjednicu Saborskog odbora za poljoprivredu, gospođu Marijanu Petir, da sazove tematsku sjednicu. Imala je milion tematskih sjednica na svako razne teme, od toga kakvu haljinu treba ima neka snaša na selu, što isto pozdravljamo. Sada je pozivamo da sazove tematsku sjednicu odbora za poljoprivredu u Kutini, da pozove ministra Filipovića, da pozove ministricu Mariju Vučković, da pozove predstavnike PPD-a i INE kao suvlasnike i da pozove sindikate iz Petrokemije, turskog investitora i da doznamo stvarnu istinu šta se u Petrokemiji događa. Mi nećemo ovdje naklapati tko je ispravan, tko nije, želimo konkretne odgovore da vidimo kada će se proizvodnja pokrenuti. Nešto se malo pokrenulo, ali to nije dostatno za 5% mineralnih gnojiva za potrebe u Hrvatskoj. Kada će se proizvodnja pokrenuti, što će se dogoditi sa prodajom i da vidimo tko govori istinu, a tko govori neistinu. Jer je činjenica da kada vidimo što se dogodilo u šećeranama, što se dogodilo u rafineriji Sisak, moramo biti zabrinuti da bi se takva slična situacija mogla dobiti sa Petrokemijom u Kutini. Međutim, tu je najveći problem, ako ne napraviš modernizaciju, ako izgubiš certifikate,
ona stvarno više ne može dobiti naknadno te dodatne papire i stvarno će se pretvoriti u jednu običnu tursku pakirnicu. E upravo da se to ne bi dogodilo, da ne bi mi ovdje spekulirali, kad znamo da strategiju o poljoprivredi nemamo, tražimo tematsku sjednicu Odbora za poljoprivredu u tvornici, u Petrokemiji i da dobijemo konkretne odgovore na pitanja koje smo postavili.